Hvala vam puno. Evo, htjela sam vas i zamoliti, a naravno da nije bilo potrebe. Evo, već ste i rekli, gospođo Mršić, ali ja ću ponoviti, vjerujem u ime svih nas, to što vam svi govore da ste hrabri, doista jeste. Ne zamjerite ako smo, evo, i koju umjetnu suzu, da, i svakako sretan vam je rođendan unaprijed, jest, ali evo, svako dobro, da. A evo, pozdravimo posljednje predavača danas, dr. Darko Krnić je s nama iz Halmeda. Vaše predavanje je dakle na temu sigurnosti primjene lijekova u ovom sindromu. Izvolite. Hvala. Teško je, nezahvalno nakon ovakvog izlaganja. Ali super je ovo, baš onako, evo, vidite kako te životne priče zapravo nešto što vas drži u medicini, ja bih rekao. Pogotovo sa happy endom više ili manje. Budući da su farmakoterapijske opcije u samoj bolesti relativno ograničene, ja reću nešto općenito malo o sigurnoj primjeni lijekova, a zapravo ću iskoristiti i ono što je doktorica Mandac, ako sam dobro zapamtio prezime, rekla za one neke lijekove, pa ću se na to kroz prezentaciju vratiti. Dakle, evo, mi nemamo pacijente, mislim, ne liječimo nikoga, ali nastojimo zapravo brinući se za lijekove koji primjenjuju zdravstveni radnici, a primaju ih pacijenti, zapravo evo, nastojimo se time vam olakša život i zapravo dati vam jednu sigurnost, reći vam da ono što zapravo primate da je kvalitetno, učinkovito i sigurno za primjenu. Halmed je dakle institucija koja evo, ove godine slavi 15 godina i ima nas nekih 230 sada već. Dakle, to je naša uloga, da za vas, da budete sigurni da ono što uzimate da je dakle i kvalitetno i djelotvorno i sigurno za primjenu. Halmed je zapravo jedan dio mreže tih regulatornih tijela u Europskoj uniji. Jedna smo od 28 agencija i zapravo svi zajedno skrbimo za ta tri, ajmo reći, stupa farmakoterapijska, a to je znači kvaliteta, djelotvornost i sigurnost. Ako se dogodi da nekome možda i nešto promakne, onda drugi dijelovi mreže zapravo reagiraju i nekakva sigurnosna pitanja nam ne mogu promaći. Dakle, morate znati da svaki lijek koji se nalazi na hrvatskom tržištu ima odobrenje za stavljanje u promet, bilo da ga je dao Halmed ili Europska komisija. To odobrenje se zapravo daje nakon ocjene dokumentacije o lijeku, a sva zapravo pitanja za, ajmo reći, ove lijekove, pogotovo sigurnosna pitanja, recimo za lijekove za rijetke bolesti, se donose na toj evropskoj razini. Kako zapravo osigurati da se lijek primjenjuje na siguran način? Tome mogu pridonijeti dakle i zdravstveni radnici i pacijenti. Što se tiče zdravstvenih radnika, oni su zapravo upućeni na to da se drže onih uvjeta odobrenja koji su zapisani u jednom dokumentu koji se zove sažetak opisa svojstava lijeka. Između ostalog, u tom sažetku koji ima svaki lijek, pišu i određene one indikacije. Čuli smo od doktorice Mandac zapravo da se neki lijekovi u ovom sindromu primjenjuju izvan onih uvjeta odobrenja. Dakle,
daju se u nekim indikacijama koja nisu zapisana u sažetku opisa sustava lijeka, pa onda za takve slučajeve kažemo da se lijek primjenjuje off-label. Znači, izvan onoga što je zapisano u sažetku opisa sustava lijeka. Zašto se to događa? Dakle, po mehanizmu djelovanja lijeka mi znamo da bi on trebao funkcionirati i recimo u ovoj vašoj bolesti. Međutim, klinička ispitivanja nisu bila provedena u toj konkretnoj indikaciji i onda ta indikacija nažalost nije mogla biti zapisana u sažetku, ali budući da imamo jedno veliko znanje i sigurnost u sam mehanizam djelovanja lijeka, onda je u pojedinim slučajevima opravdano primijeniti lijek i onda kad zapravo takva stvar nije zapisana u sažetku. Naravno da onda liječnik i ta institucija preuzima onako jedan dodatni rizik, jer mislim, nekad stvari, nažalost, ne idu onako kako bi mi htjeli. Jel? A kako osigurati sigurnu primjenu od strane pacijenata, pa u tom smislu upućujemo pacijente da čitaju svoje upute o lijeku koje prate zapravo svaki lijek. Jel? Znači, za njih je namijenjen taj dokument i kao sažetak, tako i uputa o lijeku nalazi se na stranicama Halmeda za sve lijekove koji su odobreni u Hrvatskoj, bilo da je odobrenje dao Halmed ili Europska komisija. Dakle, možemo reći da sažetak i uputa zapravo čine jednu osobnu iskaznicu svakog lijeka. Evo, ovo je zapravo ono čime se bavim ja i moja ekipa u agenciji. Mi smo farmakovigilanti, a to zapravo znači da se bavimo otkrivanjem, procjenom, razumijevanjem, prevencijom i postupanjem u slučaju nuspojava lijeka ili nekakvih novih saznanja o škodljivosti primjene lijeka. Što je nuspojava lijeka? Nuspojava lijeka, dakle svaka štetna i neželjena reakcija na lijek. Nekad je ta definicija bila nešto šira, pa se reklo da se odnosi, da je nuspojava samo svaka štetna neželjena reakcija na lijek koji je primijenjen u primjerenoj dozi i tako dalje. Međutim, to je sad ta definicija vrlo pojednostavljena i odnosi se znači i na primjenu lijeka unutar odobrenih uvjeta, ali isto tako izvan odobrenih uvjeta. Vidite da se tu spominje i ta off-label primjena. Ovo je sad važno za znati. Dakle, svaki lijek ima određene rizike svoje primjene. Dakle, niti jedan lijek nema nekakvu nuspojavu ili mogućnost da se nešto dogodi zapravo loše na našem pacijentu. Međutim, svaki lijek koji je dostupan na tržištu Republike Hrvatske ili Europske unije, svaki lijek mora imati zapravo taj pozitivan odnos koristi i rizika. Jel? Dakle, svi lijekovi koji su nalaze na tržištu imaju taj odnos u korist dobrobiti njegove primjene. Jel? U trenutku kad se taj odnos koristi i rizika promijeni pa naginje prema negativnom, onda u tom trenutku zapravo počinjemo raditi nekakve regulatorne akcije da se taj odnos vrati u pozitivu. U krajnjem slučaju, ukoliko ne možemo upravljajući tim rizicima povratiti pozitivan omjer koristi i rizika, u krajnjem slučaju onda ukidamo zapravo odobrenje i u tom trenutku lijek više ne može ga se staviti na tržište i nije dostupan više ni liječnicima ni pacijentima. Tu sad ovako, klinička ispitivanja. Dakle, za nas možda danas važne dvije stvari. Već smo jednostavno stvari rekli. Dakle, klinička ispitivanja se rade za određenu populaciju pacijenata u određenoj indikaciji. Jel?
Pa se onda možemo doći u situaciju gdje za određenu indikaciju nije napravljeno kliničko ispitivanje, pa onda ta indikacija nažalost nije onda ni zapisana u sažetku. Jel? Kao što smo rekli, imali primjer baš za mielodisplastični sindrom. Jel? A druga stvar, što se tiče kliničkih ispitivanja, važno je za sigurnu primjenu lijekova, a to je da tokom kliničkih ispitivanja zapravo naučimo jako puno o samom lijeku. Znamo i mehanizam djelovanja, znamo one najčešće nuspojave, vrlo česte. Međutim, ostaje jedan mali dio zapravo informacija nam još nedostaje nakon svih tih kliničkih ispitivanja, a to su zapravo one vrlo rijetke nuspojave. Njih, nažalost, ne možemo identificirati tokom kliničkih ispitivanja iz razloga da su u samim kliničkim ispitivanjima uključeni relativno mali broj pacijenata. Znači, recimo nekoliko tisuća. U dobrim ovim primjerima. Negdje se mogu brojati ti pacijenti, znači u stotinama. Ja? I onda kad zapravo lijek dođe u jednu širu primjenu, znači kad ga koriste stotine tisuća ljudi, onda imamo zapravo nekakvu i statističku mogućnost da zabilježimo te vrlo rijetke nuspojave. Zašto su one važne? Znači, čak i te vrlo rijetke nuspojave mogu narušiti onaj omjer koristi i rizika, kako sam malo prije rekao. Dakle, i te nažalost, rijetke i vrlo rijetke nuspojave mogu zapravo presuditi određenom lijeku. To smo rekli. A zašto uopće to govorim? Evo, upravo iz ovog razloga. Dakle, klinička ispitivanja su, osim što su ograničenog trajanja, što onda isto nas dovodi u situaciju da ne možemo detektirati nuspojave koje se recimo javljaju nakon kroničnog uzimanja lijeka. Jel? Znači, to je isto jedna od ograničenja kliničkih ispitivanja. Isto tako su ograničeni brojem ispitanika, pa onda ne uhvatimo te vrlo rijetke nuspojave. Kako tome doskočiti? Tu trebamo vas, i zdravstvene radnike, i pacijente. Znači, to kažemo kao praćenje sigurnosti primjene lijeka u tom postmarketinškom dijelu života lijeka. Znači, kad dođe na tržište i kad se primjenjuje u jednoj široj populaciji. Tu trebamo vas u smislu da zapravo trebate prijaviti nuspojave koje su kod vas se javile. Sve, od najbenignijih do onih najozbiljnijih. Tu je, dakle, presudna uloga i zdravstvenih radnika i pacijenata. Ono što je, znači, važno za reći da u farmakovigilancijskom sustavu Republike Hrvatske, a zapravo i cijele Europske unije, jednaku važnost imaju i zdravstveni radnici i pacijenti. Pa se prijave i od zdravstvenih radnika i od pacijenata zapravo tretiraju na jednaki način. Jednaku vrijednost imaju. Znači, mi ne tražimo, kad nam pacijent prijavi, ne tražimo neku posebnu dodatnu potvrdu da li se ta nuspojava dogodila ili ne. A priori uzimamo to kao da je tako. Dakle, jednaka važnost i za zdravstvenog radnika i za pacijenta. Kako uopće možete se uključiti u sam sustav, znači kako prijaviti nuspojavu? Osmislili smo nekoliko načina, osim onih klasičnih obrazaca papirnatih, koje možete naći na našem webu. Imamo mogućnost prijave putem jednog online obrazca, također mu se pristupa putem naše stranice. Imamo mogućnost prijave nuspojave putem mobilne aplikacije, znači u Google Playu ili ne znam, Apple Storeu. Potražite Halmed, se zove aplikacija, instalirate i možete, znači, putem nje. Evo, tu je i QR kod, jel? Ako neko hoće sad ga očitati. Dakle, na razne načine. Ili putem maila možete izravno meni ili na nuspojave @halmed.hr
Dakle, evo, zapravo sam htio iskoristiti i ovu prigodu da vas pozovem i da se uključite u ovaj naš sustav spontanog prijavljivanja nuspojava. Zapravo, time osiguravamo sigurne lijekove za primjenu od strane zdravstvenih radnika, a zapravo i sigurne lijekove za sve naše pacijente. I evo ga, hvala. To bi bilo to. Evo, izvolite, možete. Ne, gospođa će vas pitati, jel tako, za doktora Krnića, samo vi, i dobili ste pljesak. Pa bi vas nešto pitala, nije možda baš direktno s ovom temom, ali ako možete, raspolažete i smijete dati podatak, da li ste imali nuspojave na cijepljenje protiv gripe, budući da se sad dolazi sezona cijepljenja, a i ovo su dodatno imunokompromitirani pacijenti. Da li smo imali nuspojave? Ma mislim, naravno da mogu, ali ne znam sad točno na pamet, je li ciljate na neku posebnu nuspojave ili... Za cjepivo protiv gripe se redovito prijavljuju nuspojave kao i za sve druge lijekove. U pravilu su to one najblaže ili nekakve lokalne reakcije, crvenila, oteklina na mjestu primjene. Ono što smo imali prije jedno 5 godina, čini mi se, smo imali par onih slučajeva GBS-a, Guillain-Barrov sindrom, znači nekakve polineuropatije, jel? Međutim, kad smo išli analizirati pojedinačno te slučajeve, zapravo smo za jedan rekli, bilo ih je 5 ili 6, mislim da smo za jedan rekli da bi bio vjerojatno povezan, i jedan je još bio moguće povezan i tako. Ali to je recimo nuspojava koja je očekivana za cjepivo protiv gripe. Mislim, ulazi u vaganje koristi i rizika. Naime, kad slušamo infektologe, oni jako zastupaju cijepljenje. Međutim, epidemiolozi su tako navali i ako je bilo monokomponentno cijepljivo i bilo je dvokomponentno. Jedni kritiziraju ovo, a drugi su neodlučni. I ja sam zato postavila to pitanje i hvala vam lijepo. Pa mislim... Ako niste zadovoljna, ja ću potražiti podatak u vašoj kući i u Mirogojskoj 16. Cijepiva koja su trenutno na tržištu su trovalentna i četvorovalentna. S tim da ono što je od HZZO-a naručeno, mislim da su trovalentna. Pravo ste, je, ali evo, hvala vam i na ovom odgovoru. Istina je, dolazi sezona, evo, ja sam vjerovatno već neka uvertira. Teško je, tek se može pravo cijepivo proizvesti onda kad se izdvoji uzročnik, a to treba stanovito vrijeme, barem tako kažu. Taka su nekakva pojašnjenja. Da, dobro, to je vrijedna informacija, neovisno što nije današnja glavna tema, ali evo, znači to je vrijedno svima, dotiče se, vrijedno svima nama. Ako netko ima još kakvo pitanje, evo, izvolite. Ne, ja bih onda samo još vas, doktorice, zamolila nešto što je meni onako zaškakljalo tu. Vi ste najavili zapravo jednu veliku vijest na Merkuru da se u vašem području priprema. U kojoj fazi je zapravo to uvođenje genetskog testiranja, je li tako? Je li to nešto što najavljujemo ili nešto što se doista događa pa će uskoro biti dostupno pacijentima? Da, to je nešto što bi se zaista moglo dogoditi, ali evo, za sada smo u nadi. Znači, postoji nekakav... Postoji osigurana sredstva, to je najvažnije iz europskih fondova. Imamo ljude koji su educirani i polako bi krenuli s tim. To mi zvučalo kao važna vijest s obzirom na ono što ste iz vašeg izlaganja. Evo, ja ću još jedanput vas zamoliti, ako imate kakvo pitanje, komentar na ovo što ste danas čuli, evo, izvolite. Ja bih pitao doktoricu, preporuča bi se transplantacija. Imam brata i sestru koji su stariji. Sestra ima 65, brat 63. I sada oni me pitaju, imali su malo bolesti, način na koji se njima uzima uzorak te koštanice. To mi zanima.
Ja vam nisam baš prava osoba. Ja baš nisam prava osoba za to pitanje, ja sam klinički citolog, to bi vam bolja osoba bila doktorica Mandac, hematolog, ali ja ću vam reći ono što znam jer sam svakodnevno na odjelu hematologije. U principu taj postupak danas se izvodi izdvajanjem tih stanica iz krvi periferne. Iz krvi. Nekad se vadio iz koštane srži, dakle velike količine koštane srži su morale biti izvađene da bi iz njih bile profiltrirane matične stanice, a danas se to radi iz krvi. Međutim, svaki postupak u medicini nosi određeni rizik, tako i tim pacijentima se daju određeni lijekovi koji će pobuditi te njihove matične stanice na bujanje, pa onda imate i tu niz prije vađenja, jer ne možete vi morate njih potaknuti na rast, na bujanje, da bi ih mogli pobrati, da bi ih mogli pobrati, požeti. Onda i ti lijekovi izazivaju neke nuspojave, velim, hematolog će više znati o detaljima. Ne, iz krvi. Da, samo vi njima recite iz prsta i gotovo. Govore da su stavljali ovo već prije. Iz prsta, iz vene. Iz jedne ruke, onda ide na onaj aparat i onda u drugu ruku se vraća, a izdvajaju se samo matične stanice. To rade naši transfuziologi. To stari su mali 65, ono uzimali. Pa evo, da. Je li još nekoga nešto zanima ovako konkretno i praktično? Mislim da je to i glavna vrijednost ovoga događaja danas i smisao. Ako ne, evo, gospodin Vincek je u niskom startu da vas sve lijepo pozdravi. Izvolite. Evo, da vas pozdravim. Pozdravio sam vas na početku ovog eventa, ovog događaja. Nadam se da je bio za sve vas informativan i sadržajan. Moram se posebno zahvaliti svim današnjim predavačima. Nadam se da smo tim nekakvim multidisciplinarnim pristupom pa i pričom naše hrabrice Ane Mrčić koja je to sve prošla s pozicije pacijenta. Nemojte mi zamjeriti, vi predavači, ali zaista mislim da je uz vaše ovo što ste vi sa stručne strane danas iznijeli i ova priča, pacijentice naše članice HUL-a, zapravo jedna pa i pohvala i našem radu i udruzi samoj, pa i meni osobno, da zaista dobro i kvalitetno radimo i da nastojimo biti aktualni i da pomažemo na taj način oboljelima. Eto, hvala vam još jednom svima, a sad za kraj predlažem još jedan dio nekakvog neformalnog druženja koji bi nastavili nakon ovog formalnog dijela. Hvala vam svima.